Što se očekivalo, ponovno izdana zapovjed, znači glavnog stožera, da u ponedjeljak ne može prisustvovati, to je da bude spriječen tom zapovjedi prisustvovanjem prisustvu odbora za obranu. Kao što se dogodilo i zadnji puta, ponovno se to događa, ovaj puta je načelnik glavnog stožera se pisanim putem ispričao, napisao je očitovanje prema odboru za obranu i to je to. Što ćete ovo sad? Ide dalje. Što ćemo sada? Da. Ne znam, vidit ćemo šta ćemo sada, mi ćemo nastaviti dalje raditi onako kako od nas nalaže i traži zakon, a ovo šta ćemo dalje i na koji, na kakav način razvijati dalje situaciju. Ja vas molim da napokon odete na Pantovčak pa pitate prvog čovjeka, kuhara, sve ove kuhinje koja je zakuhana, pitajte tog kuhara dokle će se ovako ponašati. Pa jel on ide na sve ili ništa? Jeste shvatili da ide na sve i na ništa? On ide se na sve i ništa. Pitajte njega na šta on ide, ja ne znam što ide. Ovo što se sad događa je udar na institucije Hrvatske države, na temelje Hrvatske države. Ovo je klasična zloupotreba položaja i pozicije koje u ovom trenutku uživa Zoran Milanović. Klasična zloupotreba. Hoćete vi doći u ponedjeljak na odbor? Ja ću doći, naravno. Ja dolazim sada na odbor ili je to moja dužnost? Ja sam ministar, ako me saborski odbor zove, ja ću otići tamo. Ista stvar i sa svima drugima koji se pozivaju i dolaze na odbor. Ali sad vam nema SDP-a. Jedino je spriječeno načelniku glavnog stožera dva puta zaredom zapovjedi naredbom predsjednika Milanovića da ne dolazi na saborski odbor. Predstavnik oružanih snaga je spriječen doći na saborski odbor, najveće predstavničko tijelo, zakonodavno tijelo u Hrvatskoj, u kojoj on ima ulogu i zadatak kao struka, kao vojnik, kao netko ko neće dolaziti iz kuta politike, jel da ne govorimo mi pa da se kaže mi iz politike nešto pričamo, pa to nije točno, objasniti šta je ENSATU, šta je ta misija i šta ona čini. Dva puta zaredom spriječen da kaže istinu hrvatskoj javnosti, Hrvatskom saboru i odboru za obranu. To je pitanje koje više nema smisla postavljati meni ili bilo kome ovdje. Ja sam sve rekao što sam mislio da trebam reći. Sve drugo što budem rekao može biti puno gore i puno teže primjedbe na ovo što radi predsjednik države. Ja vas molim, sačekajte ga gore, neka izađe iz one vile, neka siđe među ljude, neka ne šalje poruke Facebookom, neka se obrati hrvatskoj javnosti i hrvatskom narodu, zbog čega maltretira, mobingira čovjeka koji je heroj Domovinskog rata, koji od samog početka bio pripremljen zbora Narodne garde, prošao od običnog vojnika do general pukovnika načelnika glavnog stožera kojeg je on predložio da bude, čovjek koji dana nije proveo u Hrvatskoj vojsci, sada se ponaša kao netko ko može mobingirati i zlostavljati načelnika glavnog stožera. Što kaže načelnik? Zlostavljanje načelnika glavnog stožera znači da zlostavljate kompletne oružane snage, spriječavate oružane snage u njihovim zadaćama i njihovim dužnostima. Što kaže načelnik glavnog stožera koji se našao između dvije vatre?